Bog, dragi prijatelji, ribolovci i svi zaljubljenici u prirodu. Dobrodošli na moj kanal i novu prognozu klijena. Ja sam vaš stari prijatelj i vodič kroz ribolovne avanture i danas ćemo zajedno zagrebati ispod površine da vidimo što nam donosi 30 i 1. siječnja 2026. godine u lijepoj našoj Hrvatskoj. Spremni, jer ovaj dan će biti, recimo to ovako, izazovan, ali s potencijalom za ulov za one najupornije i najspremnije. Spremam vam nekoliko trikova i savjeta koji bi vam mogli preokrenuti dan, pa ostanite sa mnom do kraja. Idemo odmah na ono što nas najviše zanima. Koju ribu možemo očekivati i kako joj prići? Zima je, znamo, vrijeme strpljenja, ali i vrijeme velikih primjeraka. Štuka i smuđ, slatkovodni predatori. Po mom iskustvu, štuka i smuđ u ovakvim uvjetima, kada je hladno, a tlak se mijenja, mogu imati kratke periode intenzivnog hranjenja. Gdje ih tražiti? Preporučam vam dublje, mirnije dijelove rijeka i jezera, posebno uz potopljene prepreke, grane ili na rubovima podvodnih platoa gdje se dno spušta. Zbog niskih temperatura vode, koja je blizu ledišta u unutrašnjosti, riba se povlači u termalno stabilnije zone. Na što loviti? Fokusirajte se na sporije vođene varalice. Za štuku to mogu biti jerkbajti ili veći silikonci vođeni tik iznad dna. Za smuđa, manji silikonci na jig glavama od 7 do 15 grama, ovisno o dubini i strujanju. Boje neka budu prirodne ili provokativne, ali sjetite se pravila. Manja vibracija, sporija prezentacija u hladnoj vodi. Brancin, morski predator. Na Jadranu, dragi moji, brancin je uvijek zanimljiv u ovim zimskim mjesecima. S obzirom na to da nas očekuje promjenjivo vrijeme s kišom, pljuskovima i jakim jugom koje će okretati na buru, brancin bi mogao biti aktivan. Tražite ga na mjestima gdje valovi razbijaju obalu, na ušćima manjih rijeka i potoka gdje se miješaju slatka i slana voda, te oko lukobrana i stijena. Temperatura mora kreće se između 12 i 15 stupnjeva Celzijusa, što je za brancina sasvim prihvatljivo. Koristite woblere u prirodnim bojama koji imitiraju sitnu ribu ili silikonske varalice s jig glavama. Mala tajna. Pokušajte s varalicama koje imaju jaču vibraciju da privučete ribu u mutnjoj vodi koju donosi jugo. Lignje, morski glavonošci. Zimski ribolov liganja je posebna priča i 31. siječnja je dobar dan za to. Iako će vrijeme biti nestabilno, lignje se love uglavnom noću, a nestabilan tlak i vjetar ih često mogu potaknuti na aktivnost. Tražite ih na dubinama od 10 do 30 metara, uz rubove podvodnih brakova, oko osvjetljenih riva i molova. Koristite skosavice raznih veličina i boja. Po mom iskustvu, bijela, roza i zelena boja su često dobitne kombinacije. Bitna je i sporija, ritmična animacija, posebno kada je more malo valovito. Analiza uvjeta za ribolov. Vrijeme. Prijatelji, vrijeme će biti poprilično izazovno. U unutrašnjosti Hrvatske očekujemo temperature zraka od -4 do 0 stupnjeva Celzijusa, uz oborine u obliku kiše i snijega. Na Jadranu će biti nešto toplije, od 7 do 8 stupnjeva Celzijusa, ali uz kišu, pljuskove i moguće grmljavine. Ono što je ključno je jak južni vjetar, jugo, koji će puhati tijekom dana, a prema večeri će okrenuti na buru i sjeverozapadnjak. Promjene tlaka, jak vjetar i oborine obično čine ribu opreznom, tjerajući je na dno i u zaklone. Temperatura vode. Temperatura morat će se kretati između 12 i 15 stupnjeva Celzijusa, s tim da je sjeverni Jadran nešto hladniji, a južni topliji. Slatkovodne vode u unutrašnjosti bit će znatno hladnije, vjerojatno oko 0 do 3 stupnja Celzijusa. Hladna voda usporava metabolizam ribe, pa ona postaje manje aktivna i štedi energiju. Faza mjeseca. Na 31. siječnja nalazimo se u fazi rasta mjeseca, vrlo blizu punog mjeseca koji nastupa 1. veljače. Mnogi ribolovci vjeruju da je oko punog mjeseca dnevna aktivnost ribe nešto slabija, dok se noću može primijetiti pojačana aktivnost, pogotovo predatora i liganja, zbog pojačanog osvjetljenja. Opća aktivnost ribe.
zbog kombinacije hladnog vremena, nestabilnog atmosferskog tlaka i jakih vjetrova, opća aktivnost ribe bit će slaba do kapriciozna. Međutim, ne gubite nadu. Predatori poput štuke, smuđa i brancina mogu reagirati na promjenu vremena s kratkim razdobljima hranjenja. Bijela riba će se držati dubljih, mirnijih mjesta. Ukupno gledajući, očekujemo prosječnu do ispodprosječnu aktivnost, ocijenjenu kao 24 od 100. I zato, dragi moji, moja procjena klijena za 30 i 1. siječnja 2026. godine je kapriciozan do slab. Razlog tome je kombinacija niskih temperatura zraka, oborina, kiše i snijega, jakog juga koje okreće na buru te nestabilnog atmosferskog tlaka. Sve to tjera ribu u dubinu i čini je manje voljnom za griz. No, uz pravilnu taktiku i upornost, uvijek se može izvući dobar ulov. To bi bilo sve za danas, moji prijatelji. Želim vam ni dlake ni peraje. Neka vam štapovi budu napeti, a mreže pune. Ako vam se svidjela ova prognoza, obavezno lupite like, pretplatite se na kanal i uključite zvonce da ne propustite buduće prognoze i savjete. A sada mi recite u komentarima, jeste li vi uhvatili nešto zanimljivo u zimskom periodu? Koja je vaša omiljena zimska taktika? Podijelite svoja iskustva, bistra,